Pozdrav svima i dobrodošli u Varaždin. Jeste li znali da je Varaždin već nekoliko godina zaredom proglašen kao najbolji grad u Hrvatskoj po kvaliteti života? Zavalite se u svoje fotelje jer ćemo vas u ovom videu provesti kroz Varaždin kroz godinu i pokazati što čini ovaj grad tako posebnim. Ja sem Varaždinec, Varaždinec, domovine si. Ja sem Varaždinec, Varaždinec, domovine si. Ime mjesec to je zel, pakli ih je nekdo cel. Ja sem Varaždinec, Varaždinec, domovine si. Da, točno je da je Varaždin već treći puta dobio nagradu kao najbolji veliki grad po kvaliteti života u Hrvatskoj. A što zapravo znači biti najbolji grad za život? Kao prvo, veliki grad u Hrvatskoj je onaj koji ima više od 35.000 stanovnika. Organizatori ove nagrade analiziraju čak 29 različitih kriterija. Gleda se sve, od gospodarskih pokazatelja poput prosječnog dohotka i zaposlenosti, preko demografskih mjera, pa sve do komunalnih i infrastrukturnih ulaganja u sport, kulturu, okoliš i svakodnevni život građana. U obzir se uzima i koliko je grad financijski stabilan, te kako upravlja svojim proračunom, ali i što sami građani misle o kvaliteti života ovdje. Zadnjih 5 godina i mi živimo u ovom gradu. Tu smo studirali i odlučili smo ostati, barem za sada. Pošto smo mi mladi putoholičarski par, želimo vam prikazati grad našim očima. Onako kako ga mi vidimo kao osobe koji su u zadnjih 5 godina proputovale 25 država. Pođite s nama u Varaždin kroz godinu. Nema ništa ikoničnije nego crkvena zvona u Varaždinu. U starogradskoj jezgri nalazi se čak 11 zvonika, 6 crkvi i 3 samostana. Ali najveći simbol Varaždina je definitivno Stari grad. Stari grad Varaždin potječe iz 13. stoljeća i jedan je od najbolje očuvanih hrvatskih dvoraca. Kroz povijest je služio kao utvrda obrane grada, a kasnije kao plemićka rezidencija obitelji Erdedi. Bio je centar varaždinske vlasti i plemstva, a Varaždin je čak bio glavni grad Hrvatske od 1767. do 1776. Neki od vas, poput mene, se možda i sjećaju da se upravo Stari grad nalazio na hrvatskoj novčanici od 5 kuna, izdanoj 1993. Pored Starog grada nalazi se Stančićev trg, koji je dobio ime po Miljenku Stančiću, poznatom varaždinskom slikaru. Ovo je jedno od omiljenih lokalnih mjesta za ispijanje kave. Kada je sunčan dan, ovaj trg je prepun ljudi koji se bore za slobodan stol. Iskreno, ni ne znam koliko se kafića ovdje nalazi, ali mi nekako uvijek naginjemo u My Way, koji služi odličnu kavu i ima fantastičan pogled na Stari grad. Terase su otvorene skoro 365 dana godišnje, a zanimljivo je da su Varaždinci grijane terase imali godinama prije korone. Ovdje se kava na otvorenom pije i po zimi. Samo se upale grijalice i to je to. Naša šetnja vodi nas do Korza, de facto glavnog gradskog trga. Ovo je glavna gradska šetnica, puna kafića, terasa i baroknih fasada. Tu se nalazi i moj faks, FOI, pa mi je Korzo posebno drag jer sam ovdje uz kavu provodio pauze između predavanja. A kad je sunce, posebno vikendom ujutro, ovo mjesto postaje najživlji punkt u gradu jer su svi odjednom vani.
Kako bi došli do najvećeg trga u gradu, moramo proći Dućanskom ulicom. Puna je lokalnih trgovina i butika, a tijekom špancira i adventa postaje posebno živahno mjesto za prošetati i uživati u gradu. I Dućanskom ulicom dolazimo do najvećeg trga u gradu. Ovo je Kapucinski trg. Većinu vremena ovdje nema posebnih atrakcija, no kada se u gradu organiziraju događanja, iskoristi se sav ovaj silni prostor, što nas dovodi do... I da, prije nego krenemo sa španciranjem, sigurno će neko pitati za groblje, jer me to uvijek ispitujete. Čudno, da. Varaždin ima jedno od najljepših groblja u Hrvatskoj, ali iskreno nisam želio remetiti tuđu privatnost snimajući. Zato, ukoliko vas zanima, slobodno prošetajte i gradskim grobljem kada budete u Varaždinu. Ali Varaždin se jednom godišnje pretvori u nešto sasvim drugo. U stvari 2 puta godišnje, ali nešto malo više o tome poslije. Dobrodošli na Špancirfest, najpoznatiji i najzabavniji, najomiljeniji ulični festival u Hrvatskoj koji se ovdje održava od 1999. godine i traje 10 dana svake godine na kraju kolovoza. Od prvog dana festivala grad se mijenja. Ulice, trgovi i stari grad ožive i postaju mjesto gdje se susreću umjetnost, glazba, zabava i kreativnost. Kada sam prvi put došao na Špancirfest, nakon što sam živio 3 godine u Varaždinu, gotovo nisam prepoznao svoj grad. Stari grad tada postaje epicentar festivala. Nikad više sadržaja nema na ovom prostoru nego za vrijeme špancira. Vinski grad, velika gastrozona, pozornice i ulični izvođači privlače posjetitelje iz cijele države, a i šire. Ulični program je srž Špancirfesta, početak i kraj svake priče prikazane na varaždinskim ulicama. Svake godine postaje sve razigraniji i otkačeniji, donosi nove ideje, neočekivane izvedbe i svježu dozu kreativnosti. Glazbeni program nadopunjuje cjelokupno iskustvo. Od središnje pozornice gdje nastupaju vrhunski domaći i međunarodni izvođači, do manjih intimnih koncerata na prekrasnim lokacijama. Svaki posjetitelj može pronaći svoje glazbeno zadovoljstvo. Špancirfest je savršena prilika da upoznate Varaždin u punini njegovog duha. Otvoren, razigran i pun života. Koncerti, radionice, izložbe, predstave, bogata gastroponuda i bezbroj popratnih programa pretvaraju varaždinske ulice u najljepšu pozornicu na otvorenom. Više od 300.000 posjetitelja svake godine dolazi ovdje u potrazi za najboljom zabavom za kraj ljeta, a svaki kutak grada odiše jedinstvenom energijom i kreativnošću koja čini Špancirfest nezaboravnim iskustvom. A ako ste u Varaždinu za vrijeme Špancirfesta, razmatrajte otići u Prelog, jer se već 4. godinu zaredom održava festival balona na vrući zrak. Prepuno je ljudi, mala fešta, odnosno festival se ovdje događa, Luna Park štandovi, gastronomska ponuda i tako dalje. A mi jedva čekamo da se Prelog pretvori u Kapadokiju, još malo čekamo da se baloni dignu. Ispred nas je nebo puno boja. Ovo što gledate nisu CGI efekti, nego stvarni baloni na vrući zrak, podignuti iznad jezera Dubrava u Prelogu. Taman pred zalazak sunca svjetlo je bilo savršeno. Mekano, toplo i sve ove šarene balone pretvorilo je u lebdeće lampione. Bilo ih je doslovno posvuda, deseci balona
svaki drugačijih boja i uzoraka, kako polako klize iznad vode. Iz zraka izgleda kao da se kreću sporo, ali zapravo prate vjetar. To je jedna od posebnosti balona. Ne upravljaš smjerom, nego visinom, a vjetrovi na različitim visinama te nose gdje treba. Zbog toga svaki let izgleda potpuno drugačije. Baloni na vrući zrak zapravo su najstariji oblik ljudskog letenja. Prvi dokumentirani let bio je još 1783. godine u Parizu i tada su u njima letjeli pjetao, ovca i patka, kao pokusni putnici. Danas je sve puno naprednije, ali princip je isti. Vrući zrak je lakši od hladnog i tjera balon prema gore. Letjeti balonom je jedno od najmirnijih iskustava u zraku. Nema motora, nema vibracija, samo povremeni zvuk plamenika i najnevjerojatniji pogled, pogotovo kad sunce pada nisko, kao što je bilo ovaj dan. I zato ove snimke izgledaju baš posebno. To je trenutak kad priroda i baloni naprave savršen kadar. Ako niste nikad vidjeli balone ovako nisko nad vodom, to je zapravo dio natjecanja. Piloti se pokušavaju što više približiti površini jezera, kontrolirajući visinu samo jednim plamenikom. To zahtijeva nevjerojatnu preciznost i iskustvo. Nešto što se tako rijetko vidi, a izgleda potpuno nestvarno. Prekidamo program zbog važnih vijesti. Moramo se zahvaliti sponzoru današnjeg videa, nama. Naš blog Putujem s Travem je službeno u pogonu i tamo dijelimo sve što ovdje nestane. Od detaljnih vodiča do trikova za prvi let, internet u inozemstvu, jeftinih letova i ideja za vikend bijeg. Pretplati se na newsletter da ne propustiš ni jedan član. Mi radimo domaću zadaću, ti samo biraš destinaciju. Pridruži se zajednici koja putuje pametno, na budžetu i s guštom. Jedna od stvari za koje puno ljudi ne zna u Varaždinu je da tu postoji aerodrom i ovdje na aerodromu u Varaždinu možete imati jedno preljepo iskustvo panoramskog leta. Danas smo tu s gospodinom Denisom, idemo se malo provozati u avionu. Koji je ovo model aviona, šta nam možete reći? Pa ovo je jedan od najpopularnijih aviona generalne avijacije. Možda je čak i najprodavaniji avion Cessna 172 tip N, Cessna. koji, da, tako je Cessna, koji svom kapacitetu može prihvatiti 4 osobe, dakle pilot plus 3 ljudi, sa nekakvom maksimalnom težinom putnika do 250-260 kg. Dakle, avion je vrlo pouzdan, brz, lagan, prekrasno se iz njega vidi s obzirom stabilan s obzirom, tako je stabilan, leti sam skoro, pilot je samo da nadgleda. Da drži malo. Tako je. Poleti, sleti. Zbog svog konstrukcije visokih krila, lijep je, prekrasan je pregled iz njega. Dakle, i možemo sa punim nekakvim kapacitetom goriva biti do 5 sati u zraku. Do 5 sati? Da, do 5 sati, da. Super. Ovaj avion je dio platforme u Hrvatskoj koju si ti naveo, znači Panoramic Flights Croatia, tako je, gdje mi konstantno surađujemo sa njima i vršimo panoramske letove prema njihovim potrebama. Fantastično. Eto. A gdje onda ljudi koji dolaze u Varaždin, koji žele malo poletiti iznad Varaždina i okolice, gdje mogu rezervirati stvari? Ima vrlo privlačnih destinacija ovdje, znači obično se to traju letove od pola do sat vremena, dakle u pola sata svrstavamo nekakve letove ovdje iznad grada Varaždina, možemo skoknuti do Čakovca, možemo skoknuti do Varaždinskih Toplica, čak i do Trakošćana možemo skoknuti ili do sat vremena kad obilazimo sve zagorske dvorce takozvane, dakle 4 ili 5 zagorskih dvoraca ili odemo tamo prema Legradu gdje je ušće Mure u Dravu, to je što je prekrasno za vidjeti, također kao i Mađerkin brijeg u Štrigove koji je trenutno jedna od najvažnijih turističkih atrakcija u Međimurju. Stvarno je. Na web stranicu kogod želi rezervirati let Panoramic Flights Croatia, definitivno nećete požaliti. Naš let je izgledao ovako. Prvo smo preletjeli cijeli Varaždin.
Iz zraka sve izgleda potpuno drugačije. Stari grad se vidi kao na dlanu, vidljiv je cijeli njegov obrambeni oblik, stadion je odmah prepoznatljiv, a Dravska park šuma i Varaždinsko jezero izgledaju kao ogromni zeleni otok tik uz grad. Tek kad sve vidiš odozgo, shvatiš koliko je Varaždin zapravo kompaktan i lijepo raspoređen. Nakon Varaždina krenuli smo prema Međimurju. Međimurska je najmanja županija u Hrvatskoj, ali definitivno jedna od najrazvijenijih i najljepših. A pogled iz zraka daje još veću dozu ljepote. Stigli smo i do jednog mjesta na koje Matija i ja stvarno često odlazimo. Mađerkin Breg. Ako tražite savršenu ideju za izlet nakon posla ili kratki vikend bijeg na par sati, ovo je lokacija koja nikad ne razočara, a udaljena je svega nekih 30 km od Varaždina. A na lijepe dane odavde se može vidjeti čak 4 države. Odmah do Vidikovca nalazi se vinarija Štampar, jedna od naših najdražih. Imaju odlična vina i prekrasnu otvorenu terasu, savršenu za toplu ljetnu večer, zalazak sunca ili samo mirno popodne uz čašu bijelog vina. Sve je jako fotogenično, uređeno s ukusom i idealno za one trenutke kada želiš stati, odmoriti i usporiti. Nadalje, preletjeli smo Štrigovu i došli do same granice sa Slovenijom. A kad smo već u Međimurju, uvijek izdvojimo vrijeme i za našu omiljenu oazu, Toplice Sveti Martin. Udaljene su nekih 15 minuta od Mađerkinog Brega. Obožavamo vanjski grijani dio, pogotovo zimi kada je hladno, a ti sjediš u toploj vodi i gledaš paru kako se diže oko bazena. Toplice znaju imati i svoje super srijede, kada su dnevne i poludnevne ulaznice 50% jeftinije. Samo treba malo pratiti njihove službene stranice jer akcije dolaze povremeno, ali se itekako isplate. Nakon još par minuta leta, eto nas i u Čakovcu. I stvarno, panoramski let daje perspektivu koju ne možeš dobiti ni na jedan drugi način. Ako i vi želite ovako vidjeti Varaždin i Međimurje, Panoramic Flights Croatia nudi letove iz više gradova diljem Hrvatske. A uz naš kod TRAVEM na blagajni, prilikom plaćanja, dobijete 20 € popusta na svaki let koji rezervirate online. Nama je ovo definitivno nešto što ćemo jednog dana ponoviti, jer jednom kad doživite regiju iz zraka, sve izgleda potpuno drugačije. Varaždin definitivno sija kada su god nekakva događanja u gradu. Danas hrvatska reprezentacija nakon 20 godina ponovno igra u Varaždinu. U gradu je ludilo, tako je, u gradu je ludilo. Svakakvi eventi se dešavaju, a mi upravo idemo na utakmicu. Jeee! Varaždin definitivno sija kad god su neka događanja u gradu. Iako smo igrali protiv Gibraltara, Varaždin je nakon 20 godina napokon ugostio službenu FIFA utakmicu, a grad je pripremio dan za pamćenje. A još jedna odlična ideja za poludnevni izlet iz Varaždina je dvorac Trakošćan gdje se trenutno nalazimo. Udaljen je nekih 40 km od Varaždina i danas smo tu u jednom posebnom izdanju. Danas se dešava izložba dvorca Svjetla Trakošćana i ovdje smo da upijemo čitavu atmosferu. Ova izložba traje samo do 11.1.2026. godine. I ovo je prva godina za ovakav događaj. Kad sunce zađe, dvorac iz 13. stoljeća oživi kroz tisuće lampica, zmajeve, vitezove i čarobne svjetlosne staze. Ali i kada nema lampica, Trakošćan je idealna opcija za poludnevni izlet iz Varaždina. Udaljen je oko 45 minuta vožnje, a isplati ga se posjetiti zbog bajkovitog dvorca, predivnog jezera i šetnice koja pruža savršeni bijeg u prirodu. Opet je došao onaj trenutak kad Varaždin zablista ljepše nego jedan drugi grad. I iskreno, možda smo malo subjektivni, ali čini se da se i stručni žiri i publika slažu s nama.
Advent u Varaždinu ponovno je proglašen najljepšim u Hrvatskoj. Krenimo od početka. Dobrodošli na Advent u Varaždinu, naše najljepše doba godine. Iskreno, Advent u Varaždinu je svake godine sve ljepši i ljepši, a ove godine su nadmašili sami sebe. Pa hajmo vidjeti kako ove godine Advent u Varaždinu izgleda. Nakon Emine dobrodošlice krećemo u šetnju. Dok hodamo kroz Dućansku ulicu, sve izgleda kao da je netko spustio nebo malo niže. Lampice povezuju zgrade, zrak miriši na zimu i svako malo čuješ ono pravo wow od ljudi koji su tek stigli. To je onaj trenutak kada Advent u Varaždinu polako otvara svoju priču. Tu nam je svake godine veliki adventski kalendar, još uvijek je studeni pa još se nijedno polje nije otkrilo, ali kad krene prosinac, svaki dan jedno polje će otkriti neku novu sliku. Dođite sa mnom, idem vam otkriti mali skriveni kutak. A onda stižemo na Korzo, srce grada, obučeno u blagdansko ruho. Velika jelka, kućice koje mame mirisima i pozornica na kojoj se svaku večer događa nešto novo. Tu se najviše osjeti energija. Malo glazbe, malo smijeha, malo zimskog žamora. Sve se nekako stopi u jednu toplu blagdansku gužvu. Ali pravo čudo čeka nas tek iza ugla. Čarobni grad Djeda Mraza. Mjesto gdje se odraslima vrati ono dječje veselje, a djeca samo puknu od sreće. Vilenjaci trčkaraju okolo, Grinch se mota po mraku i glumi ozbiljnost, a kućice izgledaju kao da su ispale iz božićne knjige. Ovo ispred je čarobni lift, najveća atrakcija prošlogodišnjeg adventa definitivno, i prošle godine su ovdje bili redovi od po par sati nekad, a ove godine ulaznice možete nabaviti online na Eventimu, tako da definitivno rezervirajte ranije ulaznicu, pogotovo vikendom, jer vikendom već vidimo da će biti ludnice. Ulaznice možete nabaviti ispred samog grada Djedice. Naravno, provozali smo se čarobnim liftom, ali u videu vam pokazujemo samo kratak početak, čisto da dobijete dojam i da vam ne narušimo iskustvo kada dođete. Na kraju avanture u liftu stigli smo na sjeverni pol. Djedica još nije stigao, u kućicu se seli 8. prosinca, ali je njegova kućica spremna za sve koji su se uvijek pitali gdje živi Djed Mraz. A zato smo mi svratili do bake Mraz. Njena kućica je kao mekani zagrljaj, puna topline, priča, radionica i onih sitnica zbog kojih se djeca ne žele maknuti. Radno vrijeme bake i Djeda Mraza najbolje je provjeriti na web stranici adventuvaraždinu.com. Zatim odlazimo do starog grada. Ove godine konačno je okićen kako zaslužuje i izgleda baš divno. Tu je i nova atrakcija koju jedva čekamo vidjeti uživo. Zip line kojim će se djedica spuštati sa saonicama svaki dan od 8.12. do 6.1. u 16.30. Nemamo još svoje kadrove, još nije krenulo, ali ako sudimo po promo snimkama, djeca će ovo pamtiti godinama.
A za predah Stančićev trg. Naše mjesto za kuhano vino, fritule i germknedlu. Ovo je jedan od najromantičnijih trgova u gradu i uvijek je pun za vrijeme adventa, pogotovo vikendom, pa se malo čak i boriš za mjesto. Ali baš to daje poseban šarm. Gastro ponuda je odlična, a atmosfera je još bolja. Evo nas opet na Stančićevom trgu, najboljem mjestu za sjest, odmorit malo. Uživamo uz kuhano vino, germknedlu koju ćemo sad probat, ako ne bude prevruće, pa ćemo čuti dojmove. Dobra je. Uz toplu čokoladu i uživamo u prelijepom pogledu, ovaj put iz Strausa. U gradu se nalazi panoramski kotač, jedina plaćena atrakcija. Lijepo je što je sve ostalo besplatno. I čarobni grad, i druženja s vilenjacima, i kućice djeda i bake Mraz. U vremenu kada se u drugim gradovima naplaćuje fotografija s maskotom, to puno znači. I onda na samom kraju Kapucinski trg. Najveće klizalište u Hrvatskoj. 1900 kvadrata leda. Danju je puno djece, a na večer postane disko. I svatko ko stane na taj led dobije barem mali dio te božićne čarolije. Ove godine Advent u Varaždinu stvarno je nadmašio samog sebe. I svaki put kad se prošetamo kroz sve ovo, shvatimo zašto nam je ovo najdraže vrijeme u godini. Ako niste bili, dođite. A ako jeste, onda već znate koliko je lijepo vratiti se. Možda ste primijetili da u ovom videu nismo uspjeli pokriti gastronomsku ponudu Varaždina, ali ukratko, u Gardensu ćete naći jednu od najljepših ljetnih terasa i najbolju picu koju smo mi ikada jeli u Hrvatskoj. The Family, restoran našeg izbornika Dalića, je isto tako jako dobar izbor. Nudi veliku i finu ponudu jela i vina, a izborniku nikada nije problem nabaciti i neku fotku. Isto tako, Zlatne Gorice, malo izvan grada, nude hranu Michelinove kvalitete i predivan pogled na krajolik. Ako pak ostajete u Varaždinu duže vrijeme, obradovat ćete se činjenicom da je najbliži slovenski granični prijelaz udaljen svega nekih 20 minuta, a Slovenija ima stvarno puno toga za ponuditi. Isto tako, do Mađarske imate oko pola sata do najbližeg graničnog prijelaza Goričan, odnosno bivšeg prijelaza, jer su sada sve 3 države članice Schengena, tako da su čekanja na granici stvarno stvar prošlosti. Ako vam se svidjelo ovo putovanje s nama, pretplatite se na kanal, ostavite like i komentar. To nam stvarno puno znači. A više o svemu što volimo istraživati, od vodiča za razne destinacije do jeftinih aviokarata, pronađite i na našoj web stranici putujemstravem.com. Hvala vam što putujete s nama. Vidimo se u idućem videu, a dotad dođite i vi otkriti zašto mi toliko volimo ovaj grad.